pozdrav ljudi, u prošlom tutorialu napravili smo naš model s kojim možemo upravljati putem baze, odnosno napravili smo logiku koja se spaja na bazu i vraća podatke. Pa ajmo sad dalje. Sad kad imamo ovo tu, zašto ne bi imali nekako ime po nekom ID-u? Naravno sada ništa ne postoji i se javlja error. Odemo u naš kontroler. I sad, kao što je ovo, možemo napraviti neku funkciju kao getSingle. I samo vrati jedno ime. Da vidimo što ćemo dobiti. I sad, ako ja kucam neko ime i dalje ništa ne radi, tako. Ali ako dam single, onda radi. Nama to ne treba. Nama to treba da bude neki ID. Što je dinamički. Evo, prvo toga napraćemo novu jednu rutu. Odemo u roots.php i iznad ovog ćemo napraviti get ime slash ID i onda ćemo koristiti names controller, ali funkciju getSingle. Sad ako ja stavim neki ID, on će mi i dalje baciti error. Možda jer sam ovo stavio. Tako. Znači sad radi. Tim smo definirali da ovdje ide neka dinamička vrijednost. To je neki placeholder, odnosno držač za neku vrijednost. Sad je naravno nebitno ovdje koji je broj jer ne provjeravamo. Ok, i sad na onaj stari način bez modela bilo bi ovo. Db table users find id. And it will return i to neko ime i return ime. Naravno, što ako ne postoji? Ili nešto slično. I ja ću sad otići u php myadmin. U tablicu, moje tablice usera i vidjeti njihove ID. Znači imamo 1, 2, 3, 4 i 5. To su njihovi ID-e. E sad, kako pristupiti tome? A pristupit ćemo tako da ovdje ćemo mi prihvaćati taj ID. Sad, ako mi imamo 1, jedan drugi error. Znači sad nam javlja jedan response, content must be a string or object i slično. E sad šta je nama? Ja sam vratio ime. A ime je jedan cijeli podatak ili to jest polje sa svim podacima. Ali što ako stavim izjavu? 1 na 3, dobit ću. Ako je na 5, 6 nema i javljam se error da ne postoji. 5 ima. I sad, upravo što smo vidjeli, na 7 i ostalima ne postoji. I javlja mi da se ovdje javlja greška. E sad, kako to riješiti?
To možemo uvijek reći if ime i znali slično, onda mi nemoj to ni pokazati ili redirektaj nek drugi. Ali, a mi ovo ipak ljepše malo napisati, a to je imamo user, find i id. I sad ako ja odem na 5, on mi dalje sve dobro vraća. E dobro. Sad uvijek možemo return raditi i onda koristiti neki view, na primjer. Znači možemo reći view make ime single. I naravno moramo poslati with osoba i to ide ovo. I sad ako mi odemo view i ime, imamo index blade i to ćemo reći save as single. I sad mi ćemo ovdje imat osoba username. Ovo ćemo moći maknut. I jednostavno ovako koristiti. Možemo title staviti stranica. Tako. I sad imamo gore piše stranica od igra sa modelom, a ovdje igra sa modelom. Jer koristimo taj view. E sad, šta bi još mogli napraviti ovom indeksu? Mogli bi njima dodati nekakav, svakome nekakav link. Pa dodamo to sa ovim. Neki da ovo navjerat, da budemo ljepše to za održavanje. A tu ćemo reći da ide ime slash ime id. Sada ja ako odem na ime, imat ću sve polinkano, kao što vidite. Ovo sad neće raditi, zašto? Jer sam dodao da ide na ime, ime. Ali sad, kad sam dodao jedan slash, sad je okej. I sada imamo sve kako treba. I možemo još ovdje dodati na single href ime natrag na sva imena. Odnosno username, ali ne. I sad ako ja kliknem natrag na sva imena i to sve radi. Kao što vidite, napravili smo jednu običnu CRUD aplikaciju, znači to je, ovo može na ovaj način raditi blog i slično. Znači tu smo sad nabrajali najosnovniju stvar koju svaka jednostavna CRUD aplikacija ima u sebi i na koji način radi. A dobro. Ovo je bilo sve za ovaj tutorial, ovo je bio Igor Benić za LakoTuc i vidimo se u sljedećem tutorialu. Ćao ljudi!